Pa evo, danas smo imali redovitu sjednicu, radnu sjednicu, iako je dan općine. Imali smo praktički 9 točaka dnevnog reda, među kojima je bila, znači, donesli smo odluke o imenovanju komisije za statut i poslovnik, zatim komisiju za financije i proračun. Nakon toga smo usvojili statut općine Togonj. Zbog neposrednih izbora moralo je doći do promjene, gdje nas obaveze zakonske obaveze do 15.7. Iza toga usvojili smo poslovnik o radu općinskog vijeća općine Togonj. Zatim ukinuli smo mjesečne naknade vijećnicima općine Togonj, jer smo smatrali da je... Znači, bit će velikih ušteda. Bit će velikih ušteda. Isto tako koristim priliku da napomenem da imamo jednog zamjenika načelnika manje, jednog potpredsjednika vijeća manje, koji su isto bili imali mjesečne naknade, tako da će tu doći do ušteda. Ukinuli smo naknade odborima za rad, znači taj dio će biti ušteda, i želim na kraju pomenuti da ćemo ostati bez jednog djelatnika, to je pročelnika, tako da će ušteda biti negdje cirka od 500 do 700 000 kuna godišnje. Znači, kroz 4 godine to bi bilo... Kroz 4 godine to će biti nekakve 2 milijuna kuna. I taj sam novac planiramo utrošiti u objekte komunalne infrastrukture. Hvala lijepo.